Poštovani gledatelji, emisija Pogled s Markovog trga u dobrom smo atmosferi i u dobrom društvu ovdje u studiju u Zagrebu. Drago nam je da imamo priliku da nam ministar poljoprivrede iznese konkretno iz prve ruke sve ono što se radi, sve projekte, težinu tih projekata, ozbiljnost tih projekata, a prvenstvo kad su novci u pitanju, koliko se zapravo i o čemu se radi. Dosta novaca, gospodine Jakovina, ide u projekte u vodno-komunalnu infrastrukturu, to ste malo prije spomenuli. Kako po tom pitanju stoji konkretno Dalmacija i hoće li biti novaca za nas u Dalmaciji? Sektor vodnog gospodarstva je jedan zapravo od vodećih sektora vezano za investicije u Republici Hrvatskoj. Kada sam preuzeo resor i postoji predsjednik Upravnog vijeća Hrvatskih voda, u prve 2-3 godine smo se zadali vrlo ambiciozne planove, govorim za 11. i 12. da još nismo mogli koristiti značajna sredstva, 2012. i 13. pardon, 11. ne, gdje nismo mogli koristiti sredstva iz EU proračuna samo jednim dijelom za projekte. Ostalo smo podigli značajne investicije iz domaćeg proračuna, ali to bio na neki način i poticanje kroz javne investicije, zapravo posredno građevinskog sektora. Od ulaska u Europsku uniju, mislim dan, dva prije samog ulaska, smo dobili i potvrdu za dva velika projekta. Prva dva velika projekta, to je projekt Osijek vrijedan 76 miliona eura, projekt Poreč vrijedan 67 miliona eura, financiran iz proračuna Europske unije. I to je sad model po kojem dalje radimo. Znači, sve ono što možemo pripremiti, što možemo isfinancirati iz proračuna Europske unije, a tu je sistem financiranja 70%, oko 70% dolazi iz proračuna Europske unije, a od ovih 30%, prilike jednu trećinu financiramo iz državnog proračuna, iz Ministarstva poljoprivrede, trećinu ili 10% ide iz proračuna Hrvatskih voda, a samo do 10%, znači maksimalno 10% se financira iz jedinice lokalne samouprave, odnosno komunalno poduzeće koje je nositelj projekta za određenu aglomeraciju gdje se nalazi. Počnem sad nabrajati projekte, mislim da ćemo uzeti previše vremena. Rekao sam dva najveća, to su Osijek i Poreč koji se već rade, ali tu je i projekt Vukovar sa nekih 360 miliona kuna. Iako čujemo neki dan od predsjednice da se u Vukovaru ništa ne radi, prije par mjeseci smo potpisali ugovor i počeo je projekt veliki vodoopskrbe i izgradnje u samom Vukovaru, još jednom napominjem, oko 360 miliona kuna. Projekt Županja, projekt Slavonski Brod, projekt Čakovec, priprema se još cijeli niz projekata, je već predan na Hrvatske vode, apliciran u obradi ili vrlo brzo kreće, znači i Virovitica, i Vodice, i Slavonski Brod 2, Rovinj, Umag. Znači, jedinice lokalne samouprave pripremaju projekte, to više nisu onaj način pripremi samo za svoje naselje, svoje mjesto, svoju općinu, svoj grad, pa apliciramo na Hrvatske vode, pa povučemo 80 ili 90% sufinanciranja iz državnog proračuna. Ne, ovo su sad malo složeniji projekti. Projekti koji su odlično koncipirani ako su zapravo aglomeracije, pa sad ovo što smo u Poreču otvorili radove premijer i ja prije desetak dana, obuhvaća ne samo grad Poreč, nego i prsten općina oko grada Poreča, ali na taj način onda stvarno rješavamo i kroz te pročišćivače i sustave odvodnje preko 90% zapravo domaćinstava, odnosno svih potencijalnih korisnika, s jedne strane maksimalno štitimo onda i okoliš i Diže se kvaliteta života, sve i vrijednost nekretnina i turizma i svega ostaloga. Tako da cijeli niz projekata nam je u najavi, u pripremi. Ono što nismo, znači, isfinancirali do sad kroz projekte ili kroz projekt Jadrani ili kroz naše financiranje unazad 2-3, pojačano financiranje i investicijski ciklus unazad 2-3 godine. Sad ćemo to raditi do 2020. odnosno 2023. sa gotovo 1.300 milijuna eura sufinanciranje iz proračuna Europske unije. Velika obaveza, velika mogućnost, koliko god se čini zapravo da imamo vremena, nemamo vremena, izuzetno je važno biti brz, biti efikasan, biti
promptan u pripremi projektne dokumentacije, u pripremi projekata, u apliciranju. Sve projekte do vrijednosti 50 milijuna eura, provedbeno tijelo, akreditirano su Hrvatske vode koje ocjenjuju i na neki način kontroliraju i odobravaju. Ovi projekti koji su preko 50 milijuna eura moraju ići dodatno na čekiranje ili na provjeru odobrenje u komisiju, ali sam zapravo zadovoljan kao resorni ministar, sam zadovoljan sa provedbom i sa brojem projekata koji imamo. Ono što smo imali od europskih novaca za 2007-2013, a govorimo o negdje ukupno oko 200 milijuna eura, ćemo iskoristiti u cijelosti 100%, a sad stavimo u omjer tih 200 milijuna u odnosu na ovih 7 godina gdje imamo 1,3 milijarde, s tim što tu uvijek postoji, može se naglasiti ukoliko budemo imali veći broj projekata prijavljen nego što imamo financijsku omotnicu, a u nekim drugim sastojnicama ili korisnicima kohezijskih i strukturnih fondova ne bude iskorištenje zadovoljavajuće ili bude slobodnih novaca, ova vlada će donijeti odgovornu odluku i prebaciti na projekte vodnog gospodarstva da bi zapravo iskoristili sav novac koji nam je na raspolaganju, da nam ne propadne od onih 11 milijardi koje smo rekli ukupno alokacije iz EU proračuna za Hrvatsku, da bude iskorištenje što veće. Nevezano da li će to pokupiti, iskoristiti promet, zaštita okoliša, pomorstvo, ili poljoprivreda. One koji ima spremnije projekte, one ko to može napraviti, ćemo pratiti i onda de facto alocirati tamo gdje se može iskoristiti. Maslinari su nedavno uputili apel, na neki način osjećaju određenu bojazan vezano za bolest maslina koji se u ovom trenutku širi Italijom, uništava maslinike, osjećaju bojazan da bi možda to moglo doći do nas. Što čine vaše inspekcije, dakle inspekcije ministarstva i stručnjaci, je li stvar pod kontrolom? Ima li kod nas već pojave te bolesti koja zapravo suši masline? I kako ćemo se mi u Hrvatskoj zaštititi, odnosno zaštititi naše masline ako do bolesti dođe? Bakterijska bolest koju uzrokuje bakterija Aksilidija fastidioza na sreću nije zabilježena u Republici Hrvatskoj i radimo sve o tome da... Nešto su neke panike bile, ali... Da, ali za sada nemamo ovaj potvrdu da je kod nas fitosanitarne službe, inspektori, uprava, moja pomoćnica radi sve ono što je potrebno u ovom trenutku. Prati se situacija, radni sastanci po odborima u Briselu, primjenjujemo i direktno odluke i uredbe koje se donose i koje su usklađene između komisije i država članica. Važno nam je zapravo da se zapravo ta bakterijska bolest ne proširi i ne dođe u Republiku Hrvatsku. Ona se prenosi, jedan od načina je sadnim materijalom, i tu smo vrlo igrozni u provedbi zapravo. Znači, nema sadnog materijala iz Italije? Pa u pravilu određene stvari su definirane šta se smije, šta se ne smije. Nažalost, bakterijska bolest je već i u ostalim zemljama Mediterana prilično se proširila na taj način. Da. Govorimo i o Francuskoj slično. Radimo sve zapravo da se kod nas to ne desi. Da, koliko sam čuo, Italijani čupaju čitave maslinike da van. Pa dobro, to je jedan od načina... Kao najsigurniji. Da, najsigurniji. To je možda koliko god se čini velika ekonomska šteta, da. Ali zapravo jedini način. Ono što se može nastati daljim širenjem je možda najsigurnije. Slična stvar je i sa Parmenom pipom i sa ostalim, gdje neke stvari se zbilja moraju fizički uništiti i na taj način potencijalno širenje zareze zaustaviti. Za sad imamo, kažem, kolege su na terenu, radi se maksimalno i nema bojazni. Upravo ste malo prije spomenuli jednu važnu stvar, a to je povezivanje domaćeg agrara, domaćeg poljoprivrednog proizvoda s turističkom sezonom. Sezona je na pragu, nedavno i Hrvatska gospodarska komora pokrenula akciju da turizam više troši i kupuje domaću robu. Iako teško za sada se uspijeva progurati veće količine domaće robe u turizmu, vidimo da do 50% hrane čini uvozna hrana. U čemu je problem? Zbog čega domaći poljoprivrednici ne uspijevaju prodati svoje proizvode domaćim hotelima i domaćim turizmom? Pa prije svega nisu udruženi.
nemamo dovoljne količine, nemamo standardiziranu kvalitetu, nemamo dobar marketing tih udruženih proizvođača, odnosno neko ko će ispregovarati, ko će dogovoriti. Ne vjerujem da postoji zla namjera ili neželja surađivanja naših turističkih kompleksa, turističkih hotela ili ugostitelja da ne žele ponuditi svojim konzumentima, turistima hrvatske proizvode. Često se desi zapravo da su ti proizvodi ili nedostatni u količini ili zapravo i preskupi. Zbog toga stalno ponavljamo zapravo da se udruživanjem poljoprivrednih proizvođača će s jedne strane smanjiti troškovi njihovih proizvodnje, smanjiti inputi, njihove da proizvode kvalitetan, konkurentan, vrhunski proizvod. Tako povezani će onda, da li kroz zadruge, proizvođačke grupe, organizacije, klastere, imati kvalitetne pregovarače, odnosno ljude koji su menadžeri, koji će njihov proizvod ispregovarati. Dobro, ili tu pozicija ministarstva pa i komore, koliko zapravo oni mogu napraviti da ljude informiraju ili upute da se udružuju? Koliko zapravo vi tu možete napraviti konkretno? Pa mi smo i u proračunu Ministarstva poljoprivrede predvidjeli stavku pomoći, odnosno potpore za udruživanje poljoprivrednih proizvođača sa nekih 2-3 miliona, gdje želimo zapravo pomoći zadrugama, pomoći proizvođačkim organizacijama zapravo da sastaju, da krenu ozbiljno i biti dobar servis i interesni servis svojim proizvođačima. To je osnova svega. S druge strane, ovo što sam i napomenio, što više oznaka zaštita proizvoda sa oznakama izvornosti, oznaka zemljopisnog porijekla, da ako je to bilo koji vrhunski naš proizvod od pršuta koje imamo zaštićene ili koje će biti zaštićeni do kulena ili delicija iz Slavonije, do povrća, do soparnika, do zagorskog purana, do niza proizvoda koji zapravo već imamo u fazi registracija, zaštite, da li već i na nivou Europske unije, stvara dodanu vrijednost. Stvara to da neko ko dođe želi to probati, želi to kušati, želi to naručiti, želi to platiti. Tako da jednostavno apeliram još jednom zapravo i na ugostitelje i na sektor hotelijerstva da zapravo u Hrvatskoj koji ima najbolju enogastronomsku ponudu nudi i prodaje hrvatski proizvod. Na neki način svi skupa moramo raditi i na podizanju potrošačke svijesti kroz neke projekte koje radimo, a to su, jedan od zadnjih su bila svježa jaja, odnosno jaja sa hrvatskih farmi, gdje je gotovo 70% proizvođača konzumnih jaja u Republici Hrvatskoj se odlučilo na posebni zaštitni znak na svojim proizvodima jaja sa hrvatskih farmi, gdje je sljedivost, odnosno kontrola u proizvodnji od pilenke do jaja pod zapravo paskom, stručnom paskom iz Hrvatske poljoprivredne agencije, savjetodavne službe, odnosno inspekcijskih službi, gdje dajemo sigurnost našim građanima da kad uđu u prodavonicu i uzmu karton na kojim je znak da su to jaja sa hrvatskih farmi, da će jesti izuzetno kvalitetan proizvod, a da će s druge strane, kupivši takva konzumna jaja, štititi hrvatsku proizvodnju i pomoć hrvatskim farmerima. Imamo tako i mlijeko s hrvatskih farmi, meso s hrvatskih farmi, znači trebamo malo biti i više domoljubi i u tom dijelu gdje štitimo, iako je to možda pola kune ili kunu skuplji proizvod nego onaj što dolazi kao no name u trgovačkim lancima, ali znamo da na taj način pomažemo hrvatskim poljoprivrednicima, hrvatskoj proizvodnji i to je nešto što je jednostavno nužno i što to rade razvijene zemlje. Austrijanac neće kupiti lopatu za snijeg koja dođe iz Kine, neka i 5 puta jeftinija. Nedavno usvojen zakon o poljoprivrednom zemljištu, najavili ste da će stočari kojima fali hrana za stoku dobiti zemlju bez natječaja, odnosno objavljen je javni poziv da se jave u vaše agencije. Očekujete li da će tu biti probleme i što će biti sa zemljištima konkretno u dolini Neretve? Hoće li tamo možda biti problema?
Pa išli smo na izmjenu i dopunu Zakona o poljoprivrednom zemljištu zato što ga želimo učiniti još bržim, još transparentnim i još lakše provodljivim. Nažalost, veliki broj površina državnog poljoprivrednog zemljišta ovih 20 godina nije stavljen u funkciju. Ni moja administracija, odnosno moje ministarstvo, nije napravilo one rezultate koje smo mislili da hoćemo napraviti u kraćem periodu iz jednostavnog razloga, zato što taj segment je bio totalno nepravedno zanemaren. Mi nismo znali ni sa koliko zemljišta državnog raspolažemo, iako je to nacionalno bogatstvo ove države. Tek zapravo prošle godine, kad smo napravili jedan vrlo složen, vrlo precizan informacijski sustav, smo utvrdili da u Republici Hrvatskoj imamo 738.125 hektara, da od toga po nekim oblicima raspolaganja je oko 260.000 stavljeno u funkciju, a da sve ovo ostalo točno u svakoj općini ili županiji znamo i po načinu raspolaganja, šta je slobodno, koji su ti, za koje tipove proizvodnje, upareni su podaci sa katastrom, sa gruntovnicom i možemo kvalitetno raspolagati sa poljoprivrednim zemljištem. Interes je veliki, ali ne jednak u svim krajevima Hrvatske. Kroz izmjenu ovoga zakona smo zapravo htjeli napraviti, ne samo da ga možemo u narednim godinama bolje i jednostavnije provoditi, nego smo htjeli zapravo dodatno ispraviti ili interventno djelovati za neke grupacije koje su, nažalost, sve ove godine bile u nemogućnosti ostvariti pravo na korištenje zemljišta. Stočari, za koje se gotovo konsenzusom svi koji imaju neke veze sa poljoprivredom kunu da su interes ove države i da su zapravo sektor koji je u najvećim poteškoćama i najviše izložen zbog konkurencije razvijenih farmera Europe, a koji su u ovih 10 godina zbog niza stvari zapravo dovedeni u vrlo lošu poziciju, su neko kom je nasušno potrebno zemljište, odnosno postoji mogućnost da ukoliko nemaju prema broju uvjetnih grla dovoljno poljoprivrednih površina i zbog nitratne direktive, ali i osiguranje hrane, ispadnu iz sustava poticaja. To smo htjeli zapravo ovom interventnom mjerom mogućnosti da stočari dobiju na 10 godina, ali strogo, po strogo jasnim i transparentnim pravilima. Znači, da dobiju poljoprivredno zemljište i da osiguraju kvantum zemljišta prema broju uvjetnih grla koji moraju imati. Imamo jedinstveni registar domaćih životinja koji vodi Hrvatska poljoprivredna agencija. Imamo svo njihovo zemljište koje je u ARKOD upisano ili ga imaju u većoj i manjoj količini. Vrlo lagano se izračuna koji je broj potrebnih hektara da bi njihova proizvodnja imala opstojnost i da bi mogli biti konkurentni. Rekli smo nama lokacije farmi, u krugu od 10 km šta je slobodno od državnog zemljišta, bit će im ponuđeno. Ukoliko je broj stočara, odnosno potreba za zemljištem, veća nego što u tom krugu, u toj katastarskoj općini, mikrolokaciji imamo, znači na raspolaganju će biti u krugovima zemljište koje, znači, malo će se to koje pošeli, šire. S tim što treba reći da to ne ugrožava bilo koji drugi oblik raspolaganja. Da li privremeno raspolaganje, da li natječaj koji su u tijeku, govorim o slobodnom zemljištu koje nije trenutno raspoređeno, a koje je našim stočarima potrebno. Znači, transparentno, javno, pod strogim pravilima, kritičara je bilo i uvijek će biti. Da pogodujete velikima, a onam uvijek... Pazite, priča veliki ili mali. Veliki ili mali je vrlo relativno. Postoje samo uspješni i neuspješni. Hajka je predizborna ili izborna godina, pa si neki dozvoljavaju govoriti što treba ili što ne treba. 10 godina su vodili hrvatski agrar i kad pogledate podatke od tih 262.000 hektara koliko su uspjeli po nekom obliku staviti, onda u postupcima ispadne da je barem pola-pola dato velikima, odnosno trgovačkim društvima po raznim oblicima, a pola OPG-ima. Kad slušate saborskog zastupnika Hrga kako gorljivo govori o nepravilnostima i ostalom, a ne nudi rješenje. Možda bi rješenje bilo da se prvo izdefinira lista HSS-ovaca koji trebaju dobiti zemljište, pa onda svi ostali, možda bi to bilo zadovoljavajuće rješenje za njega. Ili bi trebali, ne znam,
imati čaveza u način upravljanja, pa zabraniti sve velike i uspješna trgovačka društva koja isto zapošljavaju u sektoru agrara ili sektoru prehrambene industrije veliki broj hrvatskih građana. Ne znam na koji način možemo napraviti distinkciju da zaštitimo dodatno obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo osim onoga što smo već ugradili u zakon. Znači sve ono što ide i dalje ide natječajima, zakup na 50 godina, oko 18 do 20 tisuća natječaja hektara je trenutno u natječajima u obradi. Tu smo dodali još dodatno bodove za domicilnost, dodatno smo dodali bodove za mlade poljoprivrednike, jer želimo motivirati ljude mlađe od 40 godina da dođu u posjed poljoprivrednog zemljišta koje će iduće desetke godina obrađivati. Znači, napravili smo i kroz promjenu gospodarskog programa još dodatne benefite zapravo za lokalno stanovništvo, ali i lokalne obrte i tvrtke. Ne možemo raditi ili ne možemo zabranjivati nekom koji je uspješan samo zato što pojedini političari žele uzeti koji politički poen. U krajnjem slučaju znam veliki broj OPG-a i njegovih stranačkih kolega koji imaju jednog zaposlenog, obrađuju preko 1000 hektara. A tih 1000 hektara su dobili državnog zemljišta unazad par godina. Gdje je tu dobit za hrvatsku državu? Ako imamo na tako velikom obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu jednoga zaposlenoga, a koji je taki veliki kvantum poljoprivrednog zemljišta dat na upravljanje jednom pojedincu, da li je on više veliki ili mali. Za kraj ne ostalo možda minutu, dvije. Puno tema bi mi ovdje mogli otvoriti. Naravno, susretat ćemo se i dalje. Ja bih za sada samo možda još dvije teme da obradimo po minutu. Zlata vrijedan. To je jedna manifestacija koja se ove godine održava na Miljevačkom platovu. Očekujete li, evo, iz Dalmacije ljudi da se jave? Pa imali smo i prošle godine, kad smo prvi put radili projekt Zlatan vrijedan zbog Međunarodne godine OPG-a. To je bio jedan od povoda, ali smo željeli zapravo pokazati primjere dobre prakse u Republici Hrvatskoj, odnosno veliki broj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava koja vrijedno radi, koji dobro žive od poljoprivrede, kojima je teško, jer je poljoprivreda tvornica pod vedrim nebom, ali koji imaju viziju i koji su zapravo već sad al pari ili rame uz rame sa razvijenim farmerima Europe. Imali smo i prošle godine jako dobrih primjera i dobrih OPG-a iz Dalmacije. Prošle godine završna priredba bila na kontinentu. Ove godine smo se odlučili da odemo na Miljevce i siguran sam zapravo da će od ovih stotinjak ili koji ulaze iz svih dijelova Republike Hrvatske biti i odličnih OPG-a, odličnih primjera obiteljskih gospodarstava iz Dalmacije. A ona završno veče kad od 20, njih 20 biramo prvog među jednakima, će zapravo biti samo fešta uspjeha u poljoprivredi, neka vrsta Oskara ili Porina poljoprivrednika u Hrvatskoj. Jako dobar odziv, praćen cijeli projekt i kroz tiskovine, kroz elektronske medije, kroz čak i knjigu koja je izdana o prvom izboru. Mislim da je dobar projekt i da na taj način pokažemo primjere dobre prakse. Eto, nadam se da ćemo se susretiti. Za kraj, ne mogu da vas ne pitam kako vam teče korespondencija s predsjednicom Kolindom Grabar-Kitarović. Razmjenjujete pismo u posljednje vrijeme, koliko mi se čini? Pa, nažalost, ili na sreću, mogu istrpiti dosta kritika, čak i ako su neargumentirane ili napada. I poziva Na smjenu na način rada i vođenje resora, ali neću i ne mogu dozvoliti napade na osobni dignitet. Hrvatski sam branitelj, dragovoljac Domovinskog rata od rane jeseni 1991. i ne mogu dozvoliti medijima da blate me i osobno, ali kroz mene i moje kolege i moje suborce, prozivajući me ratnim zločincem i neću spominjati epitete koji su išli u 100 tekstovi koji su bili prepuni laži, prepuni konstrukcija, reagirala i Državno odvjetništvo Republike Hrvatske i Tužiteljstvo Republike Srbije da na neki način otkloni bilo kakvu mogućnost i provođenja izvida ili istraga nad Tihomirom Jakovinom kao vinovnikom tih događaja. Posebno me je ražalostila činjenica da je predsjednica Republike, odnosno izvori iz njenog ureda, potvrđivali navodno određenim tjednicima i portalima moju umješanost, istrage koje se vode protiv mene. To u ovih 20 godina nikada se nije desilo da ili ured predsjednika
predsjednici ili ured predsjednika Sabora ili predsjednika Vlade na taj način na dila nekakove informacije i to me nagnulo da zapravo napišem otvoreno pismo predsjednici da je zamolim da između ostalog objasni odakle djelatnicima njenog ureda informacije da Državno odvjetništvo Republike Hrvatske provodi istragu protiv člana vlade, jer ja kao član vlade ili predsjednik vlade, s obzirom na neovisnost institucije DORH-a, ne znamo i ne možemo znati da li DORH nešto provodi ili ne provodi, otkud takve informacije, otkud pravo u uredu predsjednice da to potvrđuje određenim medijima, a posebno me razvalostilo što tretman odnosno rečenice predsjednice da su joj svi branitelji jednaki i da će štititi dignitet hrvatskih branitelja se odnosno izgleda samo za one branitelje, one grupacije koje su joj politički bliske i koje joj daju podršku. Da sam u šatoru ispred Savske 66, vjerovatno bi onda imao i na neki način zaštitu digniteta kao branitelj. S obzirom da sam član vlade koju predsjednica očito ne simpatizira i koristi priliku na svaki način kritizirati, onda je tu sasvim drugačije mjerilo. Hrvatski branitelji su moraju biti jednaki, moraju imati dužno poštovanje za ono što smo radili. Volio bih da je veći broj i njenih kolega i članova njenog ureda bilo u to vrijeme sa mnom i s mojim suborcima, da sve one koji su i u korpusu hrvatskih branitelja činili nečasna djela ili loše stvari, za to trebaju odgovarati, tu sam prvi, ali ne blatiti ljude osobno, ne prozivati, ne raditi podjele tamo gdje ih ne treba. I kao što ste rekli, trebaju svi biti jednake. Vi niste na adresi Savska 66, vi ste u Vukovarskoj, koliko mi se čini 78, tamo se radi punom parom. Ja vam želim, vama, ali prije svega i vrijednom timu ljudi koji rade tamo, jer tamo se stvarno radi, svjetla vaše ministarstvo znaju biti kasno u noć, kao i svim ljudima koji su se poljoprivrednicima, udruzi mladi poljoprivrednika koji se ističu sve više i više. Dakle, svim ovim ljudima od njih 1280 koji su svojim projektima se obratili vama, ministarstvu kako bi njihovi projekti zaživjeli, dobili novce i krenuli naprijed. Ja želim sve najbolje, puno sreće i zdravlja. I da samo tako ustrajete naprijed. I da potičete ove ljude, da potičete da hrvatski agrar ne budu traktori na ulici, nego da bude zadovoljan mladi farmer. Kao što je to i u Evropi. Pa zahvaljujem i samo jednostavno nismo rekli, govorili smo o odličnom rezultatu prvog natječaja, ali to nije jedini natječaj. Imamo cijeli set natječaja koji su već u tijeku i koji iz tjedna u tjedan se otvaraju u programu ruralnog razvoja. Prije 2-3 dana smo otvorili natječaj po mjeri 6-3, to je za mala i mikro gospodarstva, znači za start-upove do 15.000 eura za jednostavne projekte. Imamo znači u šestici natječaje za male i mlade poljoprivrednike do 50.000 eura koji idu. Vrlo važno je natječaj u mjeri 5 za razminiranje poljoprivrednog zemljišta gdje ćemo ove godine poučiti proračun Europske unije gotovo 30 miliona eura za razminiranje poljoprivrednog zemljišta u 5 županija u Republici Hrvatskoj. Znači, natječaj kontinuirano idu i nadam se zapravo i za par tjedana ili mjeseci kad se ponovo vidimo da ćemo imati jednako dobre rezultate i da će ove grupacije od mladih poljoprivrednika, od ribara naših, od ekološke proizvodnje, od svih onih koji stvarno dobro koncipiraju svoje obiteljske gospodarstva, koje dobro promišljaju, koje pripremaju projekte, koji se vežu sa prehrambenom industrijom, koji stvaraju dodatnu vrijednost, imati veliki benefita od korištenja EU sredstava i imati odlične poslovne rezultate. Tu će zapravo i od mene, osobno kao ministar poljoprivrede i od moga tima, I ne samo u ministarstvu, nego i u agencijama i u savjetodavnoj službi, morati imati suport, morati imati pomoć, jer mi smo partneri. Mi smo partneri na ovome sa jednim jedinim ciljem, a to je boljitak hrvatske poljoprivrede i ribarstva. I na tome radimo. Bez obzira na kritike i napade koje imamo, mislim da radimo dobro, dajemo sve od sebe i radit ćemo još i više. Još jedan put zahvaljujem se. Hvala vama. Poštovani gledatelji, gledate još jedno izdanje emisije Pogled s Markovog trga, gledajte nas iduće subote, do tada lijep pozdrav do gledanja i ostanite uz program Televizije Jadran.